Onečišćenje zraka nije jedna od, nego je najveća pojedinačna opasnost za zdravlje u Europi koja uzrokuje kronične bolesti i preuranjene smrti. Prema Organizaciji za ekonomsku suradnju i razvoj, onečišćenje zraka u gradovima postaće do 2050. godine glavni okolišni uzrok smrtnosti u svijetu, ispred nečiste vode i nedostatka higijenskih mjera. U posljednjih 10 godina Hrvatska je napravila značajan iskorak u pogledu zakonodavnog okvira jer smo morali uskladiti zakone i ostale propise s direktivama i odlukama Europske unije. Nije na odmet spomenuti da je u srpnju 2019. Europska komisija protiv Hrvatske izdala službenu opomenu jer nismo ispravno implementirali u nacionalno zakonodavstvo europske propise. Dakle, zahvaljujući Europskoj uniji počeli smo po pitanju zaštite zraka nešto raditi i ako ništa drugo, sada imamo puno kvalitetniji zakonodavni okvir. Sada prema Zakonu o zaštiti zraka postoji cijeli niz mehanizama kako bi se zaštitila i poboljšala kvaliteta zraka od planskih dokumenata, izvještavanja o kvaliteti zraka, razmjeni podataka, djelatnosti praćenja kvalitete zraka i emisija u zrak i slično. I dok sve to lijepo izgleda na papiru, kakva je stvarna situacija i što se uistinu događa kada građani prijave onečišćenja zraka, već smo danas imali prigode čuti i ja ću bitno je zapravo istaknuti kako bi se zaštitilo ljudsko zdravlje i okoliš u cjelini, posebno je važno boriti se protiv emisija onečišćujućih tvari i to na njihovu izvoru. Ali, kada građani prijave onečišćenje zraka i kada postoji vrlo jasan sumnjivac, tada vidimo da se postojeći zakoni o okolišu ne provode od strane nadležnih državnih tijela, te da su obično građani pojedinci ili rjeđe grupe građana osuđeni na borbu protiv onečišćivača, dok institucije ne reagiraju, a jedino reagiraju ako se stvorio dovoljan pritisak javnosti i u medijima da počnu provoditi zakone. Spomenut ću 3 situacije koje najbolje pokazuju kako u stvarnosti stvari funkcioniraju i krenut ću od svog grada, Varaždina. U Varaždinu građani iz istočnog dijela grada godinama se žale na dim koji izlazi iz pogona jedne tvrtke, a koji se nalazi blizu samog centra. Žale se na to da noćima ne mogu spavati od gušenja, da na tegobe s disanjem, peckanjem očiju, na neugodan miris dima. Više građana prijavljivalo je tvrtku inspekcije jer postoji razlog za sumnju da se u pogonu ne spaljuje sve onako kako bi trebalo i ono što dodatno pobuđuje itekako opravdanu sumnju kod građana jest da se gusti dim ispušta u noći ili preko vikenda kada inspekcija ne radi, a i činjenica da je svima poznato da se u pogonu tvrtke ranije su spaljivalo otpadno motorno ulje, a sumnja se da se to povremeno i dalje radi. No kada građani prijave inspekciji onečišćenje zraka, uvijek idu najavljene inspekcije. Čuli smo da ne mora biti tako, ali za sad uvijek, ne znam za drugi slučaj. Dakle, inspekcija najavi tvrtki kada će doći u inspekcijski nadzor. To je u pravilu kroz 2-3 dana. Naravno da su takve inspekcije besmislene jer prije inspekcijskog nadzora odjednom se više ništa ne dimi iz pogona i naravno da se tada ništa spornoga ni ne nađe. Ponovit ću ovdje usporedbu koju sam već o toj temi ovdje govorila, a rekla sam sljedeće. To je otprilike kao da policijski inspektori najave osumnjičenom dileru da će za 3 dana doći u pretres stana da provjere ima li možda u stanu drogu i ništa ne nađu. Eto tako stvari funkcioniraju. Novi zakon, odnosno ovaj prijedlog, kaže članak 36. Na zahtjev inspektora zaštite okoliša Državnog inspektorata ili po prijavi građana da je došlo do onečišćenja zraka, izvršno tijelo Grada Zagreba ili jedinica lokalne samouprave utvrđuje opravdanost zahtjeva ili prijave i u roku od 5 dana donosi odluku o potrebi provedbe mjerenja posebne namjene, odnosno procjene razine onečišćenosti. Dakle, izlazak inspekcije je moguć najmanje 5 do 7 dana nakon što je primijećeno zagađenje. Dalje, isti članak stavak 3. Ako izvršno tijelo Grada Zagreba ili jedinice lokalne samouprave donese odluku iz stavka 1 ovog članka kojom se ne predviđa provedba mjerenja posebne namjene, odnosno procjene razine onečišćenosti, odluka mora sadržavati relevantne dokaze i obrazloženja na temelju kojih se dokazuje da nije potrebno obaviti mjerenja posebne namjene, odnosno procjenu razine onečišćenosti zraka.
Što se podrazumijeva pod relevantne dokaze i obrazloženja? Koji su dovoljan dokaz da se treba obaviti mjerenja? Tko to odlučuje i na temelju koje stručnosti u gradu? Zar nije dovoljan alarm kad građani prijavljuju mirise koji ih guše, koji ih neprestance iritiraju i tjeraju na kašalj? Kad građani prijavljuju sve to, iritiraju im očnu sluznicu, pecka grlo ili masne crne naslage na pokućstvu nakon sata do 2 otvorenih prozora. I sve to uglavnom vikendom ili noću kad inspekcije ne izlaze. I ovo nije jedini primjer u Varaždinu jer je slična situacija i u drugom tvrtkom u gradu. Pa je onda tu još, kad bi pogledali izvješća, da skratim, o stanju kvalitete zraka u Varaždinu i službene podatke mjerenja kvalitete zraka u Republici Hrvatskoj, možemo zaključiti da građani nemaju razloga za zabrinutost jer su rezultati mjerenja u gradu Varaždinu unutar zadanih vrijednosti. Dakako da je sve u granicama normale jer se uzimaju prosječne vrijednosti. Dakle, može nas se neprestance trovati, figurativno rečeno, 3 dana, 5 dana ili noću ili vikendima, ali ne višednevna mjerenja u kojima je ostatak mjernih dana zrak dobre kvalitete, rezultat će biti prosječan, nalaz takav da nema razloga za zabrinutost. Dobro znamo da to nije tako i da to nije dobro. Imam i dokaz za tu tvrdnju. U travnju 2021. bivši gradonačelnik naručio je tajno mjerenje kvalitete zraka kojeg je izradio Institut za medicinska istraživanja i medicinu rada Zagreb i to upravo u već spomenutom istočnom dijelu grada. Institut je mjerenjima zabilježio u prosjeku dvostruko povišenu razinu čestica benzopirena u zraku od propisane, dakle ponekad je bila i 5-struko viša, a on u zrak dolazi od sagorijevanja tvari te izaziva kancerogene pojave, posebice na plućima. Javnost je o rezultatima ovog mjerenja saznala tek nakon što je došlo do promjene na vlasti. Ali ova mjerenja ukazuju da su građani itekako s dobrim razlogom zabrinuti o kvaliteti zraka, jer nažalost neki ljudi iz tog kvarta vrlo vjerojatno radi onečišćenja zraka imaju i ozbiljne zdravstvene probleme. Drugi primjer je iz Duge Rese, tu je još primjer iz Vrgin Mosta, danas smo čuli i nebrojeno puno primjera. Dakle, svugdje je bilo pritisaka na građane koji su upozorili na problem, da je udruge su imale probleme, oni su imale nenajavljene inspekcije, a inspekcija o kvaliteti zraka se mora najavljivati, što je totalni nonsens. Što nam ovi primjeri govore? Inspekcije koje bi trebale brinuti o zagađenju zraka i zdravlju građana ne rade svoj posao na način koji bi stvarno spriječio zagađenje zraka. Vlada svojim prijedlozima zakona i svi mi stvaramo zakonske okvire, a ni ovim prijedlogom, nažalost, nismo poslali jasnu poruku da imamo nultu toleranciju na one kojima je cilj isključivo profit, a da pri tome ne poštuju zajednicu u kojoj žive i njihova osnovna prava, a to je i pravo na čist zrak, te većinom izbjegavaju svoje obveze, krše postojeće zakone u neradne dane inspekcija. Nadalje, ako isključimo moguću korupciju koja vjerojatno nisu pošteđeni pojedinci, inspekcijama nismo ni dali alate da se dosljedno bore za čist zrak. Ne mogu izlaziti na teren odmah po prijavi, dakle kad se zagađenje dogodi, a što je još gore, kad bi imali, nemaju čime izaći na teren jer čekaju na red za korištenje službenog automobila. Uz to ih je i premalo. I ponovimo. Prijave običnih građana pojedinaca u pravilu nemaju nikakav učinak, inspekcije o onečišćivačima su najavljene, posebno je poražavajuće da sami inspektori u neformalnim razgovorima govore građanima da jedini način da se nešto promijeni jest ako se građani organiziraju i preko medija alarmiraju javnost kako bi se, provodio zakon. To je neprihvatljivo. Trenutno imamo sustav u kojem se građani, a ne državne institucije i službene osobe koje su za to dobro plaćene, moraju samostalno boriti protiv onečišćivača zraka i za svoje pravo na zdrav život, dok institucije u pravilu jedino reagiraju na očigledna kršenja propisa o zaštiti okoliša ako se građani uspješno organiziraju i izađu u javnost i medije. I za kraj, čini se da prijedlogom ovog zakona nije napravljeno dovoljno i očekujem promjene do konačnog prijedloga na tragu svega ovog što sam ja, a i moji kolege prethodnici već rekli u raspravi. Hvala vam lijepa.
Repliku ima poštovani zastupnik Kujundžić. Hvala predsjedavajući. Dakle, poštovana, što mi jedemo, što mi udišemo i što mi pijemo ne znamo, ali ono što znamo je da imamo drastičan porast broja neplodnih parova, znamo da imamo drastičan porast ljudi oboljelih od karcinoma. Pitat ću vas vezano za članak 36 u kontekstu posebnih mjerenja o kojima ste govorili, jer ni meni nije jasno na koji način će se određivati potreba za posebnim mjerenjima na temelju prijave građana, obzirom da mi ne znamo koji će biti kriteriji za takvu procjenu i tko će na koncu odlučivati o opravdanosti same prijave, temeljem kojih relevantnih razloga. Hvala vam lijepa, upravo to sam i htjela istaći u svom govoru. I još bih samo dodala, ne samo karcinoma pluća u starijih, nego nažalost i djece. Sve više je astmatičara, bronhitičara i to su relevantni podaci koji su lako provjerljivi. Meni je žao što ponekad imamo ovako kratko vrijeme da bismo o svemu mogli reći u tih 5, 10 ili 15 minuta, ali zaista svi rezultati govore o tome da je zrak nečist, a mi nemamo prijedlog i dalje kojim bismo mogli po redovnoj proceduri ići kontrolirati i kažnjavati, nisam spomenula, ali bez kažnjavanja, bez da mi znamo tko je, iz koje tvornice, koji gospodarstvenik napravio prekršaj, bez drastičnih kazni, ovo će se ponavljati, a mi nismo riješili ništa. Hvala vam.